Lijep vam pozdrav na početku vijesti. Nakon nešto više od dva mjeseca radova, Vinkovačka ulica na potezu od Đakovštine do Dunavske večeras u 20 sati otvara se za promet. Doduše jednim zapadnim trakom i to dvosmjerno, a u srijedu ujutro na tu se trasu vraća i prometovanje tramvajske linije 2 te autobusnih linija 6 i 7. Radovi se izvode u sklopu velikog projekta modernizacije tramvajske infrastrukture vrijednog 38 milijuna eura. Od 27. srpnja pa do danas na zapadnom su dijelu Vinkovačke zamijenjene tračnice i odvodne cijevi. Provučen je novi asfalt, a oličeni su i zidovi podvožnjaka te je postavljena nova javna rasvjeta. Vinkovačka bi u punom profilu od Đakovštine do Dunavske trebala biti dovršena do 15. studenog. Danas je objavljeno kako je odlukom aktiva ravnatelja osnovnih škola grada Splita stupila na snagu odluka da u svih 28 tamošnjih škola učenici mobitele ne smiju držati kod sebe ni tijekom nastave ni pod odmorom, što je prva takva odluka na razini Hrvatske. U prvoj osječkoj školi u kojoj su od rujna uveli isto pravilo osnovnoj školi Ivana Filipovića, u svega nekoliko tjedana primjene primijetili su značajne promjene, naravno nabolje, u ponašanju, koncentraciji i odnosima među djecom. I sami učenici u najvećem broju odobravaju zabranu. Kažu da im pomaže uvidjeti koliku su ovisnost razvili te dodaju da je dobar osjećaj aktivno se boriti protiv toga. Sam ravnatelj Zlatko Kraljević je već dobio puno upita kolega iz drugih škola na ovu temu, a škola u Vuki sada slijedi isti primjer, dok se očekuje da će se sve više škola prikloniti zabrani. Inače, europska država koja uvodi zabranu mobitela u učionicama je Norveška i to od nove godine. Više od 200 brucoša u Vukovaru je jučer zakoračilo u početak visokoškolskog obrazovanja. Na samom početku akademske godine dobrodošlicu na veleučilište poželjeli su im dekan i profesori, koji su ih na uvodnom predavanju upoznali s obvezama i mogućnostima koje ih čekaju u studentskim klupama. Posljednjih godina fizioterapija je uvjerljivo bila najtraženiji smjer u gradu na Dunavu. Ove godine pak maturantima su podjednako bila zanimljiva i preostala dva područja koja veleučilište nudi, ekonomija i pravo. Posljednja je ovo generacija brucoša dočekana na ovoj adresi, jer u prosincu ove godine veleučilište će se premjestiti u novu zgradu radničkog doma u Borovu naselju. Nova lokacija omogućit će i nove studijske programe, prije svega iz područja prava i ekonomije. U Hrvatskoj je online kupovina u porastu, posebno nakon pandemije. Svaki treći građanin redovito kupuje online. Samo jedna dostavna služba otkrila je kako dnevno dostave 80.000 paketa u Hrvatskoj. Dobar dio toga naručen je iz slabosti ili dosade. Mnogi misle kupit ću sad, pa ako ne bude odgovaralo, vratit ću. Iako većina trgovaca nudi besplatan povrat, procedura je često komplicirana, pa pola naručenih artikala kupci uopće ni ne pokušavaju vratiti. Sada će to biti potpuno drugačije. Naime, Odbor za zaštitu potrošača Europskog parlamenta potvrdio je konačni dogovor o ugovorima na daljinu za financijske usluge. Usvojen je i prijedlog naše europarlamentarke Biljane Borzan o uvođenju takozvanog gumba za otkazivanje, koji će olakšati online kupovinu građanima. Točnije, odustajanja od kupovine u roku 14 dana i to ne samo online, već i na kućnom pragu ili preko telefona. Kao što je i najavljivano, Stjepan Tomas više nije trener NK Osijeka, a uz njega bijelo-plave redove napušta i dosadašnji glavni kreator klupske natjecateljske politike, sportski direktor Ivica Kulešević. Najizglednijim se za sad čini povratak Zorana Zekića na trenersku klupu bijelo-plavih. 50-godišnjeg rođenog Osječanina, koji je ovu dužnost već obnašao od 2015. do 2019. godine, vodeći između ostaloga 152 susreta u HNL-u. Stjepanu Tomasu presudio je niz od 5 uzastopnih prvenstvenih susreta bez pobjede, uz samo 2 osvojena boda, ali i očajna igra momčadi koju je rotirao iz susreta u susret i prilike davao sve većem broju novopridošlih stranaca, upitne kvalitete i tjelesne spreme. Loša atmosfera u slačionici i među navijačkim pukom konačno su natjerali predsjednika NK Osijeka Ferenca Sakalja da barem pokuša ugasiti požar nezadovoljstva. Do dolaska Zekića ili nekog drugog trenera, treninge momčadi vodi Ivo Smoje. U srijedu bi trebalo prevladavati djelomica sunčano vrijeme uz uglavnom umjerenu naoblaku, samo ponegdje i uz mogućnost kiše. Puhat će umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka kreteće se između 8 i 13 Celzijevih stupnjeva, dok će najviše dnevne biti malo niže nego dan ranije, između 19 i 24. Bilo bi to sve što smo pripremili u vijestima. Ponovno smo skupa u 18 sati u Dnevniku. Do tada lijep pozdrav!